Dobar večer, poštovani gledatelji, gledate Budnicu. Na današnji dan, 2. svibnja 1991. godine, bila je zgrožena i tugovala je Hrvatska. Danas se s pijetetom sjeća tih dana. Bljesnula je, rekli bi tako, otprilike srpska četnička kama. Stradali su hrvatski mladići. 4 godine kasnije, odnosno 3 godine kasnije, bljesnuo je bljesak. Zbog toga smo u goste pozvali jednog od najboljih mlađih hrvatskih, mlađih častića me ćevapima, kasnije kad to kažem, onaj mlađi hrvatski vojni povjesničara, hrvatski povjesničara s Instituta za hrvatsku povijest, Davor Marijan. Dobrodošli, dobro večer, dobrodošli, Davore. Dobro večer, hvala na pozivu. Kakva je razlika kad kažem vojni povjesničar? Vi ste, je li vas opredijelilo zapravo u izboru specijalnosti to što ste radili 5 ili 6 godina u vojnom arhivu MORH-a, a onda kasnije 2001. i 2002. kad ste prešli u Institut za povijest? Pa ja sam tijekom studija, mana i prije, praviša od djetinstva, kad se rodite u jednom malom gradu, živite kao što je Livno, pa onda do prilike 2. razreda srednje škole pročitate... Šta bi te gnjaci rekli? Negde, ja mislim, do 2. razreda srednje škole ja sam pročitao sve što je imalo veze s ratom u knjižnici gradskoj, uključujući Klauzevica, mada pitanje koliko sam ga shvatio kad sam ga prvi put čitao, da se opredijelite za mene, ajmo reći, vojska, vojna povijest zanimala, studirao sam poslije povijest i arheologiju i mada to možda zvuči nevjerojatno, ali za shvatiti rat, arheologija je strahovito mnogo pomogne, mada nemate ratnih kolegija uopće tamo, ali kroz materijalnu kulturu shvatite neke stvari koje ne možete kroz, ajmo reći, kroz ono razdoblje kad počinje historija, znači kad se javljaju pisani izvori, ali kroz ono, ostatke materijalne kulture shvatite da problem rata postoji i ranije. I tu je moja definicija rata, to je Klauzevicova po meni najbolja, ima ona čuvena rat i nastavak politike koju svi vole, ali ja smatram da je njegova najbolja definicija rat i prošireni dvoboj. Iz toga je krenulo, iz lova je krenulo rat, po mojem mišljenju. Hrvatska se suočava svake godine, dakle, sa tim obljetnicama, iako postoji dojam, dakle, uistinu cijela država i narod, neformalne i formalne skupine od samog državnog vrha se iskazuje poštovanja, dakle, tim povijesnim događajima. I mnogi će reći da je bljesak, hajde, prvo svrnimo se prvo na današnji dan, dakle, na to što se dogodilo u Borovu selu. To je bio kontekstualno, vjerojatno, najstrašniji poziv hrvatskom narodu na buđenje, ako su još neki bili, još eventualno imali iluzija. Kako iz ove perspektive, iz one perspektive, možemo pogledati i protumačiti taj događaj? Pa, Borovo selo, masakr u Borovom selu, mislim da ga treba vezati za nekoliko dana ranije. Naime, dio ljudi sjeća da je nakon, znači od Hrvatska je, mislim, kad već smo kod godišnjica, svibanjice su zanimljive godišnjice, mi praktično od 90. do 95. praktično osim 94. u svakom svibnju tih godina imamo nešto što se zbilo. U svibnju 90. znači ovo danas, prilike ovo, mi smo danas u odnosu kad se gleda 90. to je vrijeme između 2 izborna kruga, već je bilo jasno da je HDZ pobjedio. Znači, poslije je slijedilo razoružanje teritorijalne obrane i preustroj Jugoslovenske narodne armije. Znači, već smo, HDZ nije došao na vlast, on je već bio u, već je mu je bilo postavljeno izvanredno stanje u državi koje se događa. U 91. se dogodilo, jel? Nekoliko bitnih zbivanja. Prvo je bila ona siječanska kriza kada je bio pokušaj razoružanja hrvatske policije. Zatim je došao incident u Pakracu, zatim je došao krvavi Uskrs na Plitvicama. Znači, imali tu nekakve periodične stvari. Onda se ni manje nakon Plitvica, ni manje od mjesec dana dogodi se u stvari kriza kod sela Kijeva, kada je hrvatska policija stavila svoju ispostavu. I to je bio jedan trenutak, to tumači na temelju transkripta Tuđmana, sve do tada Tuđman je mislio, on se nadao da armija neće intervenirati. Međutim, vojska intervenirala, nije išla oružjem na ovu policijsku postaju, ali je napravila blokadu. I to je utjecalo na odnose. I onda imate tih praktično 10 dana, u Hrvatskoj se svašta dogodilo, znači od
od krize koju htjeli, ne htjeli, to je kriza bila kad vam vojska dođe na policiju koja je na svom teritoriji i traži da MUP povuče, MUP Republike Hrvatske, teritorija Hrvatske povuče svoju policijsku ispostavu. Jel? Za koje, zašto? Zato što se nalazi na teritoriju općine Knin. Nakon toga događa se Borovo Selo masakr. Praktično isti dan imamo stradanje policajca Lisice iz Bibinja u okolici Zadra. Slijede demonstracije pred Banovinom u Splitu. Slijedi pokušaj uvođenja dijelova mehanizirane motorizirane brigade iz Mostara. Čuvena blokada na Pulgu. Ona je išla sigurno u tri. To znam sigurno. Nije ona išla na Kupres. Znači, to su zbivanja u praktično 10 dana imate zbivanja koje nekad nemate za 5 godina. Ali to su ta zgusnuta vremena kad svaki dan događa nešto novo i tu se naravno dogodi Borovo Selo, tako je naravno šok. Imate 12 mrtvih policajaca koji su došli da izvuku svoje zarobljene drugove. 2 policajca su ostala, napadnuta je u noć uoči, znači njihovog ulaska u Borovo Selo. Napadnuta je 4-člana ophodnja policije, 2 policajaca su uspjeli izvući, 2 su zarobili mještani, pretukli, prebacili i on završio u Novom Sadu. Mislim, odveli u Vojvodinu, ono jedan dobro, mislim, mogli su ih ubiti, bolje su prošli. I u pokušaju vraćanja stradalo je 12 policajaca. Je li rukopis zapravo ta zvjerstva i one užasne slike koje smo gledali, je li to bio osmišljen ovako iz ove perspektive, iz perspektive znanstvenika i na temelju dokumenata koje ste, a milijarde ste, ja znam, u više emisija smo ovdje o tome razgovarali, proučili, je li to zapravo taj obavještajno subverzivni rukopis kojim se pokušava unijeti panika zapravo u suparnika, neprijatelja, stanovništvo, da preko tih slika vide otprilike što ih čeka. Nešto se slično danas događa u Rusiji, odnosno u Rusija, Ukrajina. Dakle, ta zvjerstva moraju imati neki smisao. Je li to moguće da su to samo incidenti? Sto incidenti, to je plan. Znači, i prije pobjede HDZ-a u beogradski mediji su stvarali dojam da su u Hrvatskoj ustaše. Što je pokojni Tomec znao često reći, pa i Račana su proglašavali ustašom, znači 89. prije nego što se Tuđman pojavio. Kad se Tuđman pojavio, to je bila kao crvena krpa, pa se stvarao dojam, eto, sve je bilo divno krasno, jednom došao je HDZ i sve je krenulo k vragu, tjerovi Srbe iz policije. Josip Boljkovac nikog nije istjerao iz policije. To nema dokaza. On je suspendirao Kninu par policajaca, znači suspenzija istjerivanja nije isto Martića i njegovu družinu i do 15. svibnja 1991. tolerirana je Martićeva milicija. Znači ona je bila službena još koliko toliko i onda 15. svibnja oni su stavljeni izvan zakona, izvan sustava kad su odbili sve pokušaje nekakvog mirnog razrešenja cijele te priče. A zašto se ovo, što se tiče samog Borova Sela, znači takvom okruženju srpskoj politici treba poticaj, treba povod za sukob. Kako je Franjo Tuđman ipak vrlo mirno nastupio, ne daje povod za sukobe, njih je trebalo izazvati, ovo su idealni načini za izazvati sukob. Ubijete 12 policajaca. Veliki dio čelnika država bi reagirao na to mnogo, kao bi rekao, mnogo odlučnije pod navodnike nego što bi se u tom trenutku očekivalo. Gledajte, Franjo Tuđman vrlo dobro znao kako smo stanje. ZNG, koji je osniva se praktično u tom trenutku, nije osnovan za rad sjena. ZNG je oružništvo. Ali, da ne kažem, žandarmerija, karabinjeri, ali ne koristite taj pojam. To je pojam koji je uzet od Korpusa narodne obrane. Prvi spomen ZNG-a, našao sam ga u transkriptu, baš jednom od njegovih transkripata, negdje u druga polovica ožujka kad se razgovaralo, treba se zvati Korpus narodne garde. Onda se neko sjeti da to previše asocira na knoj. A to je asocijacija na knoj. A knoj je osnovan da nemaju žandarmeriju. To su zanimljive priče, to su samo pokazatelji kako se teško prelazi iz jednog šinjela u drugi. Vi možete biti 20 godina na ledu, on je bio na ledu, i Manolić je bio na ledu, i Boljkovac je bio, ne samo na ledu, to je bio zatvor. Znači, on je napravio jedan veliki otklon od tog režima, ali neke stvari koje je kao u formativnim dobu, kad povučete sasvim od toga, se teško riješiti. I u tom kontekstu, znači, izazivanje, ovo što ste rekli, srpskoj politici trebaju incidenti da armija iziđe.
Zanimljivo, u razgovoru, u nekakvoj vrsti pripreme, iako da to demistificiramo gledateljima, nema tu nekakvih posebnih priprema, niti ja vama nikome zapravo ne šaljem pitanja, samo otprilike kažemo koji je povod i razgovarat ćemo na tu temu. Upozorili ste me da je nevjerojatno koliko se zgusnuto inače u četvrtom mjesecu iz tog doba Domovinskog rata, ali integralnog ratišta u Bosni i Hercegovini, dakle i Hrvatskoj, događalo stvari koje su prethodile Bljesku. E sad, mnogi ljudi danas često zanemaruju, pogotovo u kontekstu aktualne svjetske krize i svega, da se neke stvari ne događaju na pamet, da sve mora imati svoje uzroke i posljedice, i vi ste kao rijetko ko to demistificirali, dakle u svojim radovima napisali ste 7-8 knjiga koliko ja znam i više. Da, to je u međuvremenu pretpostavljeno. Dakle, od bitke za Vukovar, dakle i čitavog niza stvari. Dakle, idemo se vratiti, dakle Bljesak se dogodio. Međutim, jesu li korijeni Bljeska se mogli naslutiti u koncepciji obrane Vukovara i onoga što se od tada pa kasnije događalo u Hrvatskoj i čitavim nizom operacija, pogotovo nakon početka rata u Bosni i Hercegovini? Ne bih ja baš povezivao Bljesak s Vukovarom. Hrvatska se 1991. branila na svakom koraku. To je znalo biti i malo i neučinkovito, jer kad branite sve, kad nemate težište obrane, onda vam se može dogoditi da nešto izgubite na štetu drugog, nešto što postoje možda nekakvi zaključci, da postoje neki džepovi koji možda i ne treba braniti. Kod Vukovara to nije bio slučaj, ja sam to smatram pokazao na arhivskom izvorima, da je Hrvatska u obrani Vukovara čak dovodila u pitanje cijelo ratište, da je tamo dovlačeno više na opreme, pogotovo streljiva, nego što je recimo bi po nekakvoj logici bilo očekivati ako gledate šta vam se događa. Jer vi imate praktično od 1. listopada imate crtu 1200 km, treba to održavati. Znači svako traži streljivo, a Hrvatska do kraja 1991. Znači, odnosno do Sarajevskog primirja 3. siječnja 1992. nije imala streljiva za dan. To je uvijek 20-30%. Znači, živjelo se od danas do sutra. Neke, recimo, ona skladišta oko Karlovca i ovo veliko skladište Velebit kod Delnica od Studena, oni su uzeti, su napadnuti, jer je, praktično smo ostali bez metka Hrvatska. Ono, nemate streljiva, imate embargo, teško je doći do njega, skupo je. Ta priča, recimo, sa oružjem, sjeća se da se jedno čuo komentar kao nema, gdje su papiri o oružju, ma koji papiri o oružju, mislim dokumenti, kakvi dokumenti o oružju, pa to se smatra, to su trgovine gdje nema dokaza. Meni tvrde ljudi da masa novca nestala, da su ljudi ubijani koji su išli, to ne voli očito, svi oni koji nešto znaju o tome, s kojima sam imao priliku pričati, ne vole pričati o takve stvari. I to treba po meni razumjeti. A Bljesak, prvo, odnosno zapadna Slavonija je zanimljiva iz više razloga. Znači, ako je gledamo 95. to je praktično nakon Sarajevskog primjera 90. i u siječnju 92. na teritoriju Hrvatske praktično nema borbi do 93. imamo dvije operacije, izvedena je Maslenička operacija u siječnju, druga je Medačka. Kada je izvođena Maslenička operacija, ona je planirana negdje pod kraj prosinca 92. i izvedena 93. tada su u opticaju u glavnom stožeru bila opcija iz zapadne Slavonije. Znači, postojali su dva mjesta gdje se vodila rasprava i da li ići oslobađati zapadnu Slavoniju ili ići oslobađati zaleđa Zadra. Obe su operacije pokrenute jer mirovni plan nije funkcionirao. Bilo je jasno da su međunarodne snage napravile samo razdvajanje sukobljenih strana, kako kažu, odnosno preuzeli su ulogu Jugoslavenske narodne armije, došle su na crtu i vi dalje imate, znači, jedan teritorij na koji Hrvatska se nadala da će na miran način ga vratiti ustavno-pravni poredak, to nije išlo. Onda shvaća se i uglavnom stožer Bobetko, koji iznimno, bez obzira na godine, sve iznimno poduzetan čovjek, on shvaća, naravno i predsjednik države koji je, što smo mnogi zaboravili, neki to i posprdno gledaju, ali Franjo Tuđman znao strategijski razmišljati, a nije on bez obzira dobio čin generala u JNA, shvaćaju ako da vi morate dovoditi granicu u pitanje. I to su te male operacije kojima vi pokazujete drugoj strani da oni nisu država, da su oni pobunjena područja i da je njima sudbina
ući u ustavno-pravni poredak. Na miran ili nemiran način, da tako kažemo. Što se tiče Zapadne Slavonije, znači ona je stala, ova operacija je stala u siječnju 1992. godine i tu dugo vremena. Ali do tada je, oprostite Davore, do tada je, čini mi se, isto u akcijama u tom dijelu, dakle, prije primirja ovog Sarajevskog, oslobođen jedan dobar dio Zapadne Slavonije. To je Zapadno-Slavonsko bojište. Je bojište na kojem je Hrvatska vojska najbolje stajala 1991. godine. Znači, od potkraja listopada, napredovanje Banjalučkog korpusa je zaustavljeno negdje do sredine listopada 1991. godine. Znači, on je praktično došao s dijelima na Novsku, Novska, Lipik, Pakrac, Nova Gradiška. Iznad gore, znači na Papuku i Bilogori, bile su pobunjeni Srbi. Oni su praktično bili na ulazu većine tih gradova. Znači, od Pakraca na Pakrac, Daruvar, Grubišno polje, dobro, Bjelovar nisu ugrožavali, Viroviticu već jesu, Podravsku Slatinu, dijelom prema Požegi, ne znam, malo teško sad, netko koji je s tog terena priča si dobro može... Kasnije ćemo pokazati, imamo i karte koje ste vi pripremili, ali to ćemo kasnije kad pjesak budemo onaj... To je od Bljeska. Znači, to je velik prostor i pod kraj listopada počinje prva operacija, to je Orkan, koja je vodila operativna grupa Posavina, ona je specifična grupa jer je bila na dva smjera, odvajena je bila fizički, glavnina je bila na Novljanskom smjeru, pomoćne snage su bile na Novoj Gradišci i gore, znači ovaj drugi dio oko Papuka i Bilogore, bili su grupirani dijelovi dvije operativne zone, znači operativne zone Bjelovar i operativne zone Osijek koja je bila težišno na obrani od uz Dravu pa do prema Vinkovcima, Vukovaru, Đakovu, Vinkovcima i ovaj dijelom Vukovara. I na tom području, znači do 3. siječnja kroz operaciju Otkos, zatim oslobađena je Bilogora, to je relativno brzo riješeno za nekoliko dana. A zatim je oslobađen Papuk, to se danas naziva operacija Papuk, mada ja nisam recimo našao izvorno da se to zvalo operacija, to je Kolipanske zore, ono naknadno ime kojeg danas više manje svi prihvaćaju, mada kažem nisam vidio neki izvorni dokaz, i dijelom kroz operaciju Orkan, koja je bila najteža jer je operativna grupa Posavina imala problem sjena. Ovo su gore bili samo pobunjeni Srbi i tu se pokazalo da pričuvne postrojbe Hrvatske vojske s njima itekako dobro nose, da nemaju snage zaustaviti. Međutim, ovo je ipak bio korpus. Korpus je negdje početkom prosinca imao preko 20.000 ljudi. Znači, imao je on snagu, bio je vraćen je Lipik, vođene su jake borbe i to je otprilike stalo. I sad, poslije dugo godina, povremeno se i sada potegne priča o tome kako Hrvatska vojska zaustavljena kad išla, to nije istina. Jednostavno, po dokumentima na Novljanskom smjeru glavna napadna snaga bila prva brigada Zenge, Tigrovi. Oni su tada imali, u završnici rata, oni su imali 1200 ljudi, povraćene su bile da njih pola izbačeno iz stroja. Znači, najveći dio posla, oni su tamo stvarno obavili jedan lavovski dio posla i ja godinama tvrdim da 1991. s prvom A brigadom niko u Hrvatskoj ni blizu ne može mjeriti po njezinoj ulozi, ne samo na Novljanskom bojištu, odnosno Zapadnoslavonskom, nego općenito u toj godini. A Zapadnoslavonsko bojište je bitno, jer je Hrvatskoj u rujnu na tom dijelu presječen onaj prometni pravac koji ide od Novske do Nove Gradiške. Znači, Hrvatska je tu ostala bez tri prometnice, ostala bez autoceste, ostala bez željezničke pruge i ostala bez onog starog puta, ajmo reći, koji je išao malo sjevernije. I rezultat svega toga je da Hrvatska 4 godine veza Slavonije i središnje Hrvatske ide ubiti samo preko Podravske magistrale na Virovitici. Zato je značenje bilo ovih operacija gore, jer je morala ih se baciti, odbaciti srpske snage da se spriječi ugrad. Bar s te strane moglo da naravno proći. To su žila kucavice. Znači, nema dvojbe da je Zapadnoslavonsko bojište strategijsko bojište. Jer i u plan je bio da Banjalučki korpus tu bude pojačan sa 2 brigade. One nisu došle, raspale su se. A ova grupacija koja je išla sa istoka 10 dana, to su procjene bile da ona u roku 10 dana može doći. To je to. Hrvatskoj se znači u rujnu, da listopada 1991. U Beogradu su smatrali 10-15 dana da će to riješiti. Iskreno govoreći,
veliki dio međunarodne zajednice također smatrao da govorite Hrvatska. O bitci za Vukovar, dakle i u tom prostoru. Ne, bitka za Vukovar je ispala neplanirana, ona, jer kada su plan postoje, znači Haški sud, evo opet ću ponoviti svoju floskulu, koliko god da je bio loš i koliko previše ispolitiziran, Haški sud je objavio ogroman broj dokumenata. On između ostalog objavio i zamisao napadne operacije u Istočnoj Slavoniji, objavljena je zamisao plan Novosadskog korpusa, gdje vi točno vidite da se Vukovar nije planirao napast, odnosno nije grad se nije planirao napast, vrha je bila blokirati grad i ide se dalje na zapad. Međutim, kad je plan propala mobilizacija, otpor je bio prejak, onda je plan reduciran i onda se išlo uzeti tih par gradova. Tu je Vukovar najviše stradao jer je on grad, jer su dijelovi već jedna i pobunjeni Srba bili praktično na ulazu u Minkovcu, u selu Mirkovcima, a Vukovar ostaje iza. Htjeli, ne htjeli, ako žele kompaktan teritorij, oni su Vukovar morali zauzeti. Evo, to je ta cijela priča, nema tu nikakve enigme oko Vukovara, samo treba pročitati. Mene drago mi je to ponoviti jer ljudi često zanemare u tim nekim okolnostima i pogotovo mislim da se u javnosti, pa čak i u tim političkim krugovima često izvan konteksta gleda neke stvari. Sad, vi ste rekli jednu stvar koja mi se naročito me privukla pozornost, a to je da je strategičko promišljanje, dakle, s obzirom na potencijale koje su imali, mogućnosti, ljudstvo, streljivo, vojnu opremu i tehnologiju, da su te operacije, Medački džep, Maslenica, dole cijeli taj zaleđe Zadra, da su te operacije zapravo bile smišljene da se i pokrenute, da se pokaže suprotnoj strani da to nisu granice koje će ostati. To je svrha, a da se pošalje poruka i međunarodnoj zajednici. Sad, Davore, dolazimo u kontekst, dakle, idemo prema 94. godini, međutim, već je uveliko, dakle, nakon Sarajevskog primirja dolazi do eskalacije u Bosni i Hercegovini. Koliko su ta ratišta, Posavina, Livno, dakle cijeli taj dio dole prema dolini Neretve, koliko su bitna, malo prije ste spomenuli ovu kolonu, dakle zaustavljenu na Pologu, iskreno da evo da se pohvalim, i sam sam bio tu, dakle 2-3 dana smo ono sudjelovali u cijelom tom, držali smirivali narod da ne dođe do provokacije, incidenata, jer ovi stojeda čekali. Dakle, u tim okolnostima, koliko je to utjecalo zapravo na... Koliko je to ratište bilo bitno za ono što se događalo kasnije kad su u pitanju operacije u Hrvatskoj? Ma, danas... I može li se, ispričavam se, to gledati odvojeno? Danas će mnogi reći to je BiH, to je HVO, to je Hrvatska vojska, međutim, to su integrirane akcije zapravo obrane hrvatskog naroda. Ma, tragično je kada je bivši načelnik glavnog stožera kaže to nije naš rat. To je tragično. To što ljudi koji nisu bili u ratu, koji ništa ne znaju, kažu nešto tako, ali kada jedan bivši načelnik glavnog stožera iziđe s takvom izjavom, to je već pitanje razumijevanja položaja na kojem on bio. I pitanje namjera. Da, možemo i to postaviti. Jer, Bosna i Hercegovina od 1991. do 1995. je sastavni dio rata Hrvatskog. Htjeli, ne htjeli. Znači, 1991. 16. kolova za Banjalučki korpus je krenuo preko rijeke Save. Ušao je u Hrvatsku. Jedna digresija. Prvi poginuli bio je Hrvat. U prvom pogođenom tenku bio je Hrvat iz Banja Luke, vodnik prve klase. Eto, prvi iz Banjačkog korpusa, pa Hrvat. Jel? To je život. Jel? Potom, kada je izvršena mobilizacija tog Banjačkog korpusa, Banjački korpus je iznimno mal korpus u mir, to je mali mirnodopski korpus. Međutim, on je narastao na preko 20.000 ljudi. Sva ta pričuva je mobilizirana od glavnog srpskog stanovišta iz Bosanske krajine. To je to. Dijelovi teritorijalne obrane Bosne i Hercegovine ratuju s njima. Znači, ratuju u zapadnoj Slavoniji. Ista stvar je dolje i u Hercegovini, u istočnoj Hercegovini, napadima na Vukovar. Znači, minimalno, a vjerojatno i do 50.000 pričuvnika iz BiH ratuje protiv Hrvatske. BiH se koristi kao teritorij protiv Hrvatske. I sad reći, i onda izaći s onom čuvenom Izetbegović, ovo nije Raša, nego čije. I to je početak, a na kraju i završni dio, južni potez koja je završna operacija, jeli, u ratu na tom zapadnoj Drini, ajde reći da tako kažem, ona je bila uvjet za Dayton. Dayton je doista, ja slažem sa
Milanovićima sam to već govorim već godinama. Hrvatske snage su u prvom redu, ako ja bi se usudio reći zasluge za Dayton, idu 80% Hrvatskoj, 10% armiji BiH i 10% međunarodnoj zajednici, odnosno udarima NATO. Ali onaj glavni udar radile su hrvatske snage. Znači, od starta do početka, od početka rata do okončanja, Bosna i Hercegovina funkcionira kao sastavni dio. Ne možete vi tu napraviti smislenu granicu, nemoguće tu napraviti granicu. Na kraju krajeva i Srbi imaju unutar dvije njihove republike, pokušavaju se međusobno uvezati. Znači, to je toliko isprepleteno da vi, ako idete, gledajte, Zamnohovski ili Navnojevski, onda potpuno zanemarujete kontekst cijele te priče. Bosna i Hercegovina je, ako gledamo, znači, iz te perspektive, Knin, prilaz Kninu je napravljen preko Livenskog polja. Onim operacijama koje se počinju sa Cincarom, najprije Kupres, gdje nema, odnosno dolazi u završnici, za dva dana bila negdje 50 pripadnika bojne Zrinske, više manje svi su oni bili iz Herceg Bosne, jel? Zatim slijedi zima na Livenskom polju, pa skok 1, skok 2, ljeto 95 i onda se spuštaju hrvatske snage u Oluji. Za zborno područje Split Oluja vjerojatno bila najlakša operacija. Jer je pripremljeno sve ranije, naravno. Da, ono, na kraju kraja bitno, moral je uništen Republici Srpskoj kraj, njihove vojsci je moral uništen u pobjedama hrvatskim na Livnu. Banja Luka, Posavina, dakle ovaj dio sjeverne Bosne ispod Save, koji su od prvog trenutka nastojali zakontrolirati, pogotovo 92. godine, Srbi. Prije toga je, evo sad ste rekli vrlo precizno i jasno, bio na sve moguće načine logistička baza zapravo za pripremanje, opremanje udara na Hrvatsku. Postoje dvojbe, vi ste to vrlo jasno i čak u emisiji kod mene ovdje rekli ste, a u svojim radovima više puta objavili, da smo Posavinu izgubili zbog tog što su Srbi jednostavno tada bili jači. Činjenica je da tu i dalje postoje politički, parapolitički, ovakvi, onakvi prijepori, petparačke nekakve svađe i prepiske, zašto je Posavina, zašto je dakle ta strana Save bila toliko važna, dakle i hrvatskim, a naročito srpskim snagama u to vrijeme? Ne bih molio da stavimo na jedan zemlju vidi stravnja, 92. stanje. Dajte, molit ću iz režije, dakle Posavinu baš, jeli? Ne, BiH. A BiH, BiH, okay. Pa ćemo doći na Posavinu, okay. Bitna. Režija će staviti pa ćemo mi pogledati to. Jer u ovim obljetnicama kojima smo spominjali, po meni, evo recimo danas, 92. godine, u ovih dana, znači, Srbi su priveli kraju za uzimanje Doboja. Nisu se baš debelo oznojili, jer u gradovima gdje su bili muslimansko stanovništvo u travnju i svibnju, Srbi su ih uzimali s rijetkim izuzecima, a pokazat ćemo ono kartu, to ćemo detaljnije objasniti. Nisu se... Dakle, da je samo definirano reži, to je karta. To je karta, dakle, Bosne i Hercegovine. Evo, sad to je, ako je možemo malo pogledati, sad to je zanimljiva karta, jel? A što su ove žute, Na ovoj karti su prikazane tri stvari. Pokazano, žute su stvari područja gdje su Srbi zauzeli u travnju. Već, dakle, imali raspoređene strateške pozicije. Znači, evo, krenemo gore, ide se na, znači, uzeli su Bosanski Šamac, uzeli negdje, ja mislim, 17. travnja. Uzmaju Bijeljinu, Zvornik, više manje, skoro sve gradove u istočnoj Bosni bez Goražda. Goražda nisu ni napali, Goražda je napadnuto u drugoj polovici svibnja. Istovremeno pokušavaju izići na dolinu Neretve. Prošli su Stolac i zaustavljeni su na jednom prevoju koji se zove Stolove između Stoca i Neuma. Gore u jugozapadnoj Bosni za borbama za Kupres pobjedili su hrvatske snage, ali zatim su zaustavljene u borbama za Livno u travnju. Postoje dva jaka napada. I gore imamo, kod Bosanskog Broda, imamo jedno selo koje se zove Gornje Kolibe. 16. travnja tamo su zaustavljene njihove pokušaje izlaska na Savu. Oni jesu izišli na Savu, ali u listu. I šta sad ovo? Kad pogledate ovakav zemljovic, šta je ovaj zemljovic, kako se može tumačiti ovaj zemljovic? Znači, mi gledamo, nisam stavljao snage koje idu. Znači, na Livenskom polju imate dijelove 9. korpusa Kninskog. Gore na Kupresu je bio angažiran 5. Banjalučki i
Kninski, kod Gornji Koliba je Tuzlanski korpus. Istočnu Bosnu dobrim dijelom rješava Tuzlanski korpus. Višegrad je napao Užički korpus. A dolje na Neretu pokušavao izaći Podgorički i Titogradski korpus. To je strategijska napadna operacija. Mi joj ne znamo ime. Haški sud se nikad nije polomio da utvrdi, jer nikad nije stavio vrh je na tapetu. Da, i zbog toga se to je ono sramotno. To je, evo, samo zbog toga Haški sud ne može dobiti pozitivnu ocjenu, bez obzira što su osuđeni mnogi ljudi koji su pravom osuđeni. I kad pogledate ovo, šta je poruka? Znači, gdje god je bilo Hrvata, pružen je otpor. I onda kad ovome dodate, gore još i Brčko, uzimanje Doboja u svibnju, uzimanje Donjeg Vakufa, bez ispaljenog metka u svibnju, i onda u travnju i svibnju na obrani Livna, obrani Šujice, stvara se postupno crta obrane, crta razdvajanja koja ide gore kroz Dolašansku dolini, plus Jajce gdje Hrvati, gdje nešto muslimana ima više, ali Hrvati minimalno drže 80% crte obrane. Evo, ja gledam to kao laik i sad, tragom ovog što ste rekli da su to karta strateškog razvojnih, strateških napadnih operacija. Posve je jasno, s obzirom da je to kompaktan, dakle, geopolitički teritorij s Republikom Hrvatskom, bez obzira što je to Bosna i Hercegovina, dakle, i da stoji hrvatski strateški interes, i posve je jasno da su to pravci razvoja spajanja sa već osvojenim teritorijama, dakle, u takozvanoj Republici Srpskoj krajini u Hrvatskoj. Da su uspjele te operacije, da nije bilo integriranog otpora hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, pa ne bi nikada došlo do oslobađanja Republike Hrvatske. Ja smatram isto da je to točno, jer gdje bi mi, uvijek je teško donositi procjenu, zaključke, ako vi nemate dokumenta. Recimo, znamo točno po dokumentima da je Tuzlanski korpus vodio operaciju Drina, da se ona se tako zvala. Znamo da je plan napad na Livna bio proljeće, operacija proljeće. Šta je bio cilj, ne znam. Nismo nikad našli zapovjed za napad. Gdje bi stali da su prošli Livno, ne znam. Ispričavam se, Davore, jednu digresiju samo, molim vas. Jedno pitanje koje me stalno muči, s obzirom da mnogi sudionici, pa i generali Hrvatske vojske danas u mirovini, mašu privatnim dokumentima. Koliko ste vi, dakle, u arhivi MORH-a, a i kasnije u institutu, pretpostavljam da je jedan dio, dakle, te dokumente, koliko tu isto ima relevantnih izvora, srpskih izvora, dakle, koliko je toga zarobljeno, da tako kažem, nakon oslobađajuće operacija Bljesak i Oluja kasnije? A zahvaljujući u Pljesku i Oluji zarabljena je ogromna količina srpskih dokumenata. Znači, to se danas nalazi u Memorialnom centru Domovinskog rata u Zagrebu i to je doista osnova, jer rat, ako ga svedemo na onu formu, jel, ona je formalno ono objašnjenje, rat je sukob dvije vojske, a i više može biti, mi ga možemo shvatiti i razumjeti samo ako imamo dokumente sviju strana. Ne možete vi na svojim dokumentima raditi raščlombu rata, vi možete raditi raščlombu svojih snaga, vi možete raditi procjene svoje. Jel? Međutim, gubici, recimo, ponašanje neke strane, to se ne radi na osnovu vaših dnevnih izvješća i na osnovu vaših obavještajnih procjena. Vaše obavještajne procjene mogu biti točne, ali ne moraju. U većini slučajeva i nisu bile točne. Ono, tako da, s ove strane, bar ja kad sam bio u poziciji, dok sam se bavio, znači negdje do 2008. godine, dok je pristup arhivskom gradivu gdje je živo ministar obrane, dok nismo prešli na sustav klasifikacija i to, znači zaštićen deklasificirane građe, sam imao stvarno priliku napraviti dobru analizu i jedni i drugi godin, i druge snage, i smatram dugoročno malo će se toga promijeniti, u nekakvim novim istraživanjima kada budu dostupni, ajmo reći, svi dokumenti, mada je uvijek pitanje, nama je uvijek problem kad će biti dostupni dokumenti ove druge strane. Iz Beograda, da. Da. Oni i sada imaju 50 do 60 godina granicu. Znači, iz moje generacije istraživača, niko ko je sada aktivan, možda neko od ove mladi dubokoj starosti, možda mogne ući u nekakav... Ako nadživi Manolića, jel? Ja, to je to. Tako da, to je samo privilegija antifašista, ja mislim. Haški sud je skupio mnogo građa. Vrlo malo je ušlo sudski proces. Ja sam uspio doći do nekoliko tisuća dokumenata koji nikad nisu ušli u sudski proces. A trebamo li, ispričavam se, trebamo li mi sad imati sudski nekakav nalog i potragu iz DORH-a, iz pravosuđa Republike Hrvatske, ili mogu povjesničari recimo zatražiti, na primjer, Memorijalni centar ili Institut za povijest, tu dokumentaciju iz ovog Haga? Dokumenti u Memorijalnom centru su načelno dostupni svakome.
Ali snaga ovi, to me zanima. Haškim dokumentima, ja znam da su razna pravosudna tijela bila, da su oni mogli doći do tih dokumenta. Na kraju krajeva, ja dobar dio te građe koje sam nabavio, koje nisu ušli u proces, išao je preko takvih tijela, uglavnom iz Bosne i Hercegovine. Oni su tražili neke stvari koje zbog sudskih procesa. Bila je priča već godina, sad se već 5-6 godina uopće ne govori više o tome da će Haški sud staviti na raspolaganje, to je najpoštenije da je sve to digitalizira i stavi na internet i da se ne postavlja i da nekakve skupine tipa dokumente ili Fonda za humanitarno pravo drže šape na tome, pa evo, mi ćemo pustiti nego. To treba staviti na internet i svi onda svi imaju isti pristup i to bi bilo genijalno. Mi inače kao institut nemamo ništa dokumenta, to nije u našem ovome opisu posla, ali kažem, memorialni centar je za drugu stranu, znači za srpsku stranu, izvanredno mjesto, ključno mjesto za razumijevanje. Tu dolazi i kolega iz Beograda bez ikakvih problema, mogu gledati srpsku građu, je na zapljenjenu građu odnosno RSK, srpske vojske krajine, a evo sad i 30 godina od 1991. sad smo 1992. teorijski bi se sad trebalo početi otvarati arhivsko gradivo hrvatske vojske. Da. Vidit ćemo kako će koliko to je u tom kontekstu, dakle, ukupnih političko-povijesnih, vojnih i svakih drugih međunarodnih interesa i događaja u tom razdoblju, je li se danas iz ove perspektive politički puč u Saboru, famozni Manolić-Mesić udar, može smatrati nekom vrstom ciljanog, programiranog državnog udara upravo u funkciji sprječavanja razvoja, dakle, te perspektive oslobađanja Hrvatske? Pa ne bi ga ja tako gledao. Mislim, ako poslije pogledamo... Ima li kakvi veza u dokumentaciji ili nečemu? To nisam vidio, nekakve veze, ali s druge strane, to je skupina koju je vodio njihov osobni interes. Uloga Josipa Manolića u stvaranju Hrvatske države u početnoj fazi iznimno velika. I to mu treba priznati. Ali on je već negdje, 1992. je bio istisnuto Šuška. Šušak je postao broj 2. Boljkovac je otišao, Mesić je dobio isto nekako, je li računao ili nije. Mesića je teško u biti politički definirati kao predsjednik države. Ja bih ga sveo da je on 10 godina ratovao s mrtvim Franjom Tuđmanom, što je apsurd, jel? Mislim, nije svrha predsjednika države da takve stvari radi. Tako da, s tih njihovih kasnijih ponašanja možda bi se nekakve ovakve stvari mogle zaključivati, ali ja mislim da je to u prvom redu bila sujeta i njihov osobni interes. Bljesak. Idemo, vi ste nam priložili jednu zanimljivu kartu i tu se, čini mi se, i danas u javnom diskursu može lupeta o broju vojnika s jedne, s druge strane. Idemo malo vratiti dite materi onaj. Evo, napravili smo nekakvu pripremu političkog, povijesnog i svakog drugog konteksta. Kakve su bile tada snage Republike Hrvatske u principu? Dakle, gdje smo bili? Jesmo li bili napregnuti do krajnosti? I zašto je tako brzo zapravo pometena ta Zapadna Slavonija, odnosno SAO, kako su oni zvali, onaj Zapadna Slavonija? Gdje je problem, jesmo li bili toliko jaki mi Hrvatska u tom trenutku ili je to takva dezorijentacija vladala među srpskim snagama? A ja bih se sad u ovom slučaju na početak vratio u 1991. Znači, srpska pobuna u Hrvatskoj svrhu je imala stvaranje autonomije koja će ostati u Jugoslaviji pod navodnicima, što god bila ta Jugoslavija. Je li to bila Jugoslavija u granicama? Od Triglava, da kažem, od Djevđelije do Triglava, kada je počinjeno. Ili će to biti nekakva krnja Jugoslavija oslonjena na Srbiju i Crnu Goru. Svrha srpske pobune u Hrvatskoj nije bila stvoriti Republiku Srpsku Krajinu. Republika Srpska Krajina, stvaranje njezina je biti poraz. Ne mogu se priključiti. Međunarodna zajednica ne dozvoljava, Srbija se ne smije igrati s tim stvarima, ona je podržava na sve moguće načine, ali priznat pripajanje, to ona ne može napraviti. Znači, već tada je projekat doveden u pitanje. Dakle, proglašenjem same Republike Srpske Krajine, to je projekat već bio doveden. Da, zanimljivo stajalište, ali logično. Ali onda kad idete, šta se događa s godinom? Onda se pokazuje za tih par godina embarga svega i Srbije, koja je s pravom pod embargom, da Srbija ima problema da pitanje održivosti same krajine, RSK.
da ona ima problema, da ona ne može biti samoodrživo područje. Zatim Maslenica je strahovito istrpila. To je od nakon 90, to je Maslenica je strahovito teška operacija i za jedne i za druge stvari. Strane nije dugo trajala, poslije, mislim, ona je na tom području sukoba će biti praktično do Zagrebačkog sporazuma, znači do proljeća 94. Ali oni sami udari potkraj siječnja u prvoj polovici veljače 93. To je bilo, to su bili, po mom mišljenju, najteže borbe možda u Hrvatskoj u Domovinskom ratu, ne računajući sam možda Vukovar i dijelove zapadne Slavonije. Jer su u jednom trenutku doista s jedne i s druge strane su se našle najbolje što su Srbi i Hrvati imali na jednom vrlo malom prostoru, recimo borbe za Novigrad, pa to je ludnica što je tamo se događalo. Priču s ljudima koji su bili, kaže, u noći gazimo jedan potek. Mislim, ja sam isto imao nekakve borbe, ali tako nešto, malo ko je imao. Mislim, čisto da mistificiramo, vi ste bili hrvatski vojnik, ja, naravno, to je... Imam ja dovoljno rata. Da. Tako da, takve stvari, to strahovito iscrpljuje, pogotovo srpsku stranu. Hrvatska je dobila vrijeme, znači, od Sarajevskog primirja do operacije Zima 94. Hrvatska je, najveći hrvatski sigurnosti problem bila je Bosna i Hercegovina i rat s muslimanima koji je kako počeo, tako je i završio, ali stvoren je prostor, stvoreno je, dobijeno je vrijeme za stvaranje vojske. Imate tezu da je vojska stvorena 91. pa to su besmislice. Niko ne može stvoriti, ne možete vi stvoriti vojsku, mobilizirate 2000 ljudi i kažete, čujte, evo, vi ste vojska. Mislim, takav slučaj se nažalost dogodio, ja sam pisao rad u toj brigadi, 102. brigadi iz Novog Zagreba. Ljudi su mobilizirani, 5 dana pripreme i preko rijeke, preko Kupe. Znači, to je takva stvar ne radi. To nije vojska, naravno. Mislim, ljudi su imali srce, ali ljudi nisu. Da su oni bili 10 dana na terenu, ni oni ne prišli, ni jedna druga postrojba nije htjela preći, jer su znali da nisu spremni. Samo je 102. koja je Novajlija je prešao, jel da se tako izrazi. Istradalo je 15 ljudi, nije 150, nisu dva šlepera, 15 ljudi, od tih 15 ljudi većina se utopila na minus 20 u Kupi. Znači, proces stvaranja vojske je iznimno težak. Do proljeća, do Bljeska, Hrvatska je već napravila mnogo. Standardizirane su gardijske brigade. Dobar dio domobranskih pukovnija je prošao trenaže, pričuvne brigade. I to se vidi u završnici rata. Hrvatska ima vojsku. To se vidilo u Bljesku. U Bljesku je, ako može, onaj zemljovi... Idemo s kartom, režija, molim onaj da to prokomentiramo. Tu ste kartu vi zapravo radili. To je karta radio brigadir Tomislav Kovačić. Dobro, uglavnom da. I to je jedna lijepa karta. Malo ćemo prokomentirati ove pravce i ovo onaj... Prvo, šta je značaj, to smo već spominjali. Zapadna Slavonija je u prvom redu značajna zbog prometnice. Tri prometnice su u donjem dijelu, znači u širom području Okučana. Znači ona je za Hrvatskoj žila kucavica. Podravska magistrala je pomoćna žila kucavica. Ovo je glavni smjer. To je negdje inače prostor od oko 500 četvornih kilometara. Ma tu negdje. Tu negdje. Koje su snage bile s jedne i s druge strane, Davore? Ovako, po 18. zapadnoslavonski korpus je bio najmanji korpus. Znači, to je najslabiji dio srpske vojske kraj. On je po ustroju trebao imati nešto oko blizu 9, 8, preko 8, do između 8 i 9 tisuća ljudi. Procjene su da ima oko 4,5 do 7. Do 4,5 do 4700 ljudi. Tu su nekakve procjene. Hrvatska je za ovu operaciju angažirala u prvom danu gotovo 22 tisuće vojnika. Ovamo se spominje 7 tisuća. Meni je isto nevjerojatno, postoji jedan problem s portalima, čini mi se, da prelaskom na portale, kad se traži brza vijest gdje se googla po internetu pa se preuzima svašta. Mislim, brojno stanje hrvatske vojske nije tajno, na kraju kraja pisao sam i ja o njemu, pisali su i neki drugi, točno se zna koliko je ljudi bilo. Drugog dana je još doveden dio treće gardijske koja je angažirana u Gradiškom smjeru, prešlo je i 22 tisuće su prešle i ta ekipa se odmah povukla. Operacija je pokazatelj ajmo reći, to je već čista jedna hrvatska praksa. To su kratke, brze operacije. Što ovi znači, ove plave onaj strelice, znači to su pravci udara? To su smjerovi napada, znači tu je angažiran, ako ovako gledamo, znači na Novljanskom i Novogradiškom smjeru angažirane su glavne snage koje imaju zadatak presjeći
zapadnu Slavoniju, znači okružiti gore ovaj dio oko šireg područja Pakraca gdje su stavljene ove dvije, tri domobranske pukovnije da samo drže crtu. One su, to je njihova bila. Oni su napadne, dakle. Nisu da. Napadne, samo drže crtu. Znači, poanta je odvojiti 18. korpus od Bosne i Hercegovine, odnosno od prvog krajiškog korpusa koji se nalazi na južnom dijelu. Dakle, to je smisao i na drugog, poslije podne drugog svibnja operacija stvari bila završena. Svi oni ostali desetak dana je polako, bez žurbe, rješavanja onog okruženog dijela. I tu, Bljesak je zanimljiv u prvom redu dijelom zbog toga, on je u stvari mini Oluja. Ovi se rešavaju četiri korpusa, ovdje je rješen jedan, mada je slabi korpus, ovi su svi bili jači. Ali imam osjećaj, gledajući ovo i gledajući, prisjećajući se malo pravaca razvoja Oluje, da je otprilike sličan strateški model bio, dakle, djelovanja. Ne, idete do kraja, ovdje kako je ovaj prostor izdužen, ovako izgleda, znači idete spojiti snage sa dva smjera. U Hrvatskoj to ne možete raditi, imate samo smjerove, vam imate reper, je državna granica Hrvatske i Bosne, idete do nje, idete prema njoj, znači potiskujete. Ovdje se ide odsjecanje, dio se srpskih snaga izvuko, dio je gore ostao sa stanovništvom i tu se dogodilo poslije, kada je se predali ostaci 54. ove brigade još neki mali odreda, tu se dogodila ista stvar koja se dogodila od srpskog stanovništva otišla. Njima je bilo ponuđeno da ostanu, oni su otišli. Znači, i u tom smislu je mini Oluja. Paralelno sa izvođenjem operacije, zborno područje Osijek je bilo u obrambenoj operaciji prema Vojvodini i to je bila operacija Zid. I od tih snaga koje su bili u obrani, zbog procjene da je operacija malo kasnila, izvučen je bio dio treće gardijske brigade, koji je ušao sa Novogradiškog smjera i koji je kasnije kompletna, svi ti dijelovi od treće brigade su već predvečer vraćeni na crtu prema, znači ono što je bio Bljesak je znači ratni plan koji se je napravljen potkraj 94. Zanimljiv je recimo jedan transkript Tuđmanov gdje on razgovara s Bobetkom negdje, ja mislim, ili Srpa, kolovoz će biti prije 94. i on kaže: želim ratni plan, ako bude trebalo, da na Kninu ne ostane kamen na kamen. Ja kad sam čitao taj tekst, bilo mi je čudno zašto Haški sud nije koristio taj tono, nema kamena na kamen. Onda iz transkripta poslije vidite jasno da on rat, uporabu vojske stavlja u drugi plan. Prvi plan, on želi mirno riješiti problem, ako ne, onda će to riješiti. Da znaju što ih čeka, tako je. Ali moje mišljenje u svemu, ja ovo stvarno ne mogu dokazati, ja smatram da je Franjo Tuđman, nakon što su Srbi odbili Z4, da uopće razmisle o njemu, shvatio da to više miran način neće. Mislim da odbi državu u državi. Ba ne, ja sjećam dobro tada izjave ruskog veleposlanika, legendarnog Keresteđijanca, koji je doslovce rekao, ma mislim, to su idioti veli, i pogotovo nakon bombardiranja Zagreba, drugog. Gdje su oni demonstrirali, možemo i to spomenuti, znači... Odakle su oni pucali po Zagrebu tada? Sa Banovine. Aha. To je bio Orkan ima dome 60 km, znači onaj... To je bilo lupa i po gradu i gotovo. Gdje god padne, to je u stvari... To je bio odraz njihove strategije realne odmazde, kako su oni zvali. Znači, tu je, nju je prvi iznio general vojske Jugoslavije Radovan Radinović, 93. i to je objavljeno u jednom od glasnika srpske vojske Krajine, on dvije, tri strance objasnio. Njegova teza otprilike je bila da je Republika Hrvatska ima nepovoljan položaj, što je točno, kad pogledamo ono okupirano područje, i da s tog područja, znači sa rubova tog područja, da srpske snage mogu dalekometnim oružjem, kao što je bio Orkan, kao što je bio top 130 mm ili raketa zemlja-luna, može ugroziti strateške dijelove Hrvatske, strateška mjesta, a da Hrvatska s druge strane, ako to ima, Hrvatska najjače dalekometno oruđe Hrvatske biti 130 mm, koji punjenje može potegnuti do 30 km, da ona ako i dohvati da nema šta relevantno uništiti na... I to je funkcioniralo, ali Marić je to zapovjedio, to je priznao, glavna stvar, malo je se išao i hvaliti... Toga je koštano. Ali ovo je jedna stvar koju ljudi često podcjenjuju, s obzirom na zločine koje smo, evo, na početku smo govorili ovo što se dogodilo u Borovu Selu, i dakle, jedan niz nevjerojatnog zvjerskog rukopisa od početka, dakle,
agresije na Republiku Hrvatsku do zadnjeg trenutka, pa čak i u trenucima kad nije bilo nikakvog rata. Dakle, nevjerojatna zvjerstva se događala. I to je bio jedan, rekao bih, obavještajno politički specijalno ratovski rukopis. Nikako incident, iako je i toga naravno bilo. Koliko je, u dokumentima jeste li našli to, koliko je snage trebalo, uvjerljivosti i autoriteta hrvatskom državnom rukovodstvu, zapovjednicima brigada, postrojbi, među kojima su mnogi bili ljudi koji su imali teške rane, koji su gledali smrt i ubojstvo i masakrirane svoje prijatelje, braću, sestre, koji su doživjeli strahote. Zanimljivo je u tim operaciji Bljesak. Ja sam Ivan Anušića pitao, koji je recimo bio u skupini kojima se predalo ovo rukovodstvo sa Đakulom i ostalima i to. Baš kad mi je Đakula bio tu u emisiji. Pitao sam kakav je to susret bio. A kako je moguće da su izbjegnuta osvetničke akcije, dakle, ta jedan, s jedne strane, kontraudar, osvetnički udar hrvatskih vojnika, pojedinaca, koliko je tu energije hrvatska vojska i država morala uložiti? Ma to je sigurno uloženo, mada bilo je slučajeva, ono, i nakon Oluje, imam dojam da se to događalo nakon. Kad se vojska povuče, prvo, to je mnogo veći slučaj bio na teritoriju nakon Oluje, ali to je koje je prolazio, sjednite u auto, pa uđite na, spustite se od Bosanskog Grahova na Strmicu, pa do Karlovca, pa ima tu vožnje. To je samo cesta, ono. Teško je nadzirati takav prostor i tu su pojedinci koristili. Ali recimo u Bljesku, ja se ne sjećam gotovo, meni su Srbi često i danas ističu, pa čak se i državna ova agencija Bosne i Hercegovine muslimansko-srpskom kontrolom je uputila optužnice nazad godinu dana protiv svih zapovjednika zapravo Bljeska, što je Hrvatska odbila. Neshvatljivo je, usprkos slikama koje smo gledali, čitao niz dokumentiranih stvari koje kazuju da se nisu dogodili gotovo nikakvi zločini. A poteza mislim, neke od nevladne udruge su kod nas potezale, navno jedan slučaj kod Nove Gradiške. Ja po dokumentima ga nisam vidio. Je li se on dogodio ili nije? Mislim da ga Haški sud istraživao, ali nije podigao optužnicu. E sad, to je valjda i to nekakav znak, jer taj sud je olako podizao optužnice. Tako da, ali u nekakvim mjerilima incidenata ima, uvijek će i biti. Teško je tu kontrolirati. Dovoljno vam je jedan čovjek da, ajmo reći, koji dođe u osvetničkim svojim namjerama ili da dođe, ima ljudi koji su koristili odor, malo, ali događalo se, koji su za nekakva svoja, za koristoljivo. Nađete i takve slučajeve, nažalost ima ga, ali kad povuče se crta, recimo, mada se ne želim uspoređivati hrvatsku vojsku sa Jugoslavenskom narodnom armijom, recimo u zapadnoj Slavoniji, ja sam radio svojevremenu knjigu Novska u Domovinskom ratu na par tih sela koje su se hrvatske snage bile u rujnu i listopadu prisiljene se povući, ostalo je nekoliko staraca, većina nije nikad nije nađena, koliko je meni poznato. Evo, zanimljivo, recimo, znam, sticajem okolnosti, dakle, iz Osijeka, selo Antunovac, koje su Srbi, dakle, sravnili sa zemljom, srpska vojska, i tamo je živjelo desetak srpskih civila koji nisu htjeli napustiti to mjesto, oni su pobijeni. Naime, nikada Pupovac ni Srpsko narodno vijeće niko nije došao, pobila je naravno Jugoslavenska armija, odnosno srpski pobunjenici. Nikada nisu došli tu, recimo, položiti vijence, svijeće, ništa, kao da ti Srbi nisu dovoljno Srbi jer je pobila srpska vojska. Mislim, evo, to su ti, recimo, meni nevjerojatne stvari. Mislim, bar ako već poštuje žrtve, onda poštuj žrtve, pa makar, dakle, poštuj bar svoje žrtve, pa bez obzira tko oni bili. Idemo završiti sa jednom stvari. Čovjek, poznajete duboko, dakle, povijesne, vojno-političke i svake druge aspekte integriranog ratišta Hrvatske i Bosne i Hercegovine, dakle, obe te države. Je li vas kao takvog iznenađuje kontekst i koncept bošnjačko-muslimanske politike kad je u pitanju hrvatski narod u Bosni i Hercegovini? Pa i nije. Dobar dio, zanimljivo danas gledati šta se događa, u mojoj struci recimo, zanimljivo, Bosna i Hercegovina, odnosno bošnjački nacionalizam je iznimno zanimljiv za osobe koji su malo udaljeni s ovog terena, koji to se ne tiče. Zanimljivo je gledati proces nacionalizma, pogotovo
recimo mi i Srbi koji smo susjedi, mi smo više manje to prešli na 19. na početkom 20. stoljeća. Znači, procesi nacionalizma, imamo jedan naš temeljni problem humanistike i ajmo reći i ove društvene znanosti, što ona izrazito utemeljena na tom lijevom gledištu nacionalizma, to dobrim dijelom, neću reći na Marksu, Marks nije shvaćao nacionalizam, što po mojom mišljenju pokazatelj, koliko je on uopće razumio vrijeme kojima se, da je jedan ljevičarski pogled na nacionalizam, po meni je poprilično loš za shvaćanje problema. Ali ovo gledat, ali ne treba zaboraviti, dio ljudi zaboravlja, možda i ne znam. Kada su Muslimani priznati nacijom 60. godina, da je odmah nakon toga išla potreba stvaranja državne povijesti. Pa je izbio skandal sa drugim izdanjem enciklopedije Jugoslavije, kada je u tekstu povijesti Bosne i Hercegovine, najstarijoj povijesti, znači od ranog srednjeg vijeka pa kasnije, koji je bio za prvi broj napisao Anto Babić, kada je, to se prepisuje Marku Vegi i Muhamedu Filipoviću, da su oni unijeli par rečenica i tipa kao u Bosnu došlo pleme Bosna, slavinsko pleme Bosna. To je u enciklopediju ušlo, to je izazvalo, ali Srbi su tu reagirali, Hrvati nisu, Hrvatica to nije ni zanimalo. Mislim, za Hrvatsku, za komuniste Hrvatske, ma nije to samo i ovdje, za komuniste Hrvatske, Hrvati u BiH nisu postali. Što, Davore, malo smo probili vrijeme, hvala vam najljepša na gostovanju. Hvala na poziv. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju s Davorom Marijanom. Do nove emisije, kad će mi doći jedan drugi tip gosta gdje ćemo govoriti o jednako važnim političkim pitanjima. Zapravo najavljujem, odmah ću to reći, Ivicu Blažička, doajena hrvatskog sportskog novinarstva, gdje ćemo govoriti o televizijskoj reafirmaciji nogometa i nogometne ljepote u Hrvatskoj. Do nove emisije, ugodnu večer i laku vam noć.